Mortovci, mogu li vas nešto pitati? Može, samo brzo. Na skali od 1 do 10, kojem broju odgovara tvoje sadašnje raspoloženje? 9,5. Što si jutros prvo pomislio nakon buđenja? Živcira me ovaj pas. Otkrij nam nešto o sebi što nitko ne zna. Ja sam pas. Opiši vaš prvi zajednički nastup u 3 riječi. A džansko mira, mi svirali, on se ponovo vratio. Omiljeni pjevač, pjevačica ili grupa iz djetinjstva? Metallica. Da možeš putovati kroz vrijeme u koje bi doba otišao? Prvo stoljeće po Kristu. Što bi ponio sa sobom na putu svemir? Švicarski nožić. U kojem glazbenom žanru nikako se ne vidiš? Electronic pop. Pokaži nam svoj najbolji plesni pokret. Zašto ja? Što prvo primjećuješ na ljudima koje upoznaješ? Koliko pričaju? Što bi učinio s dobitkom na lotu? Bacio ga. U čamcu za spašavanje imaš samo jedno mjesto. Koga bi iz benda izabrao? Milu ne bi. Kako kratite vrijeme tijekom putovanja na gaže?